Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Top 10. Krenula nam je sezona Noći vještica. Prije nego li u svijetu i kod nas krenemo sakupljati slatkiše i strašiti ljude u groteskim kostimima, vrijeme je i za sezonu straha u videoigrama. Sastavili smo popis od 10 tematskih događaja povodom Noći vještica, a igre smo poredali po datumima događaja. Kauboj, podivljale zvijeri i zombiji tijekom cijelog listopada u Red Dead Online videoigri. Tijekom 10. mjeseca u čak 3 načina igranja skupljate posebne nagrade i experience. U All Hallows Calls to Arms štitite ispostavu zombija, podivljalih zvijeri i vlaka duhova. U Fear of the Darku lovci se bore protiv nadnaravno brzih i moćnih Nightstalkera. A u Dead of Night istovremeno ste suprotstavljeni hordama zombija i protiv 3 protivnička tima igrača. Nagrade su dostupne u propusnici Halloween Pass 2, spoju Battle Passa sa besplatnom i premium varijantom. Svi prethodno upisani igrači i nekadašnji igrači nastavit će svoj napredak gdje su zadnji put stali. Novi članovi i igrači mogu se pridružiti i zaraditi ekskluzivne nagrade raspoređene u 15 rangova. One uključuju maske koje pomažu u skrivanju vašeg identiteta, odjevne predmete umrljane krvlju i ostale stvari. Kao dodatnu nagradu za sve otključene rangove dobit ćete Hard Gun paket, a u njemu se nalaze Fiero bandana, streljivo i kapital, procijenjene vrijednosti od 5 zlatnih pologa te mnoštvo drugih stvari. Stoga, sretan vam lov svima, kauboj! Video igre Battle Royale žanra također uvrštavaju događaje za Noć vještica, uključujući uzbudljive modove kao i promjene na kartama. Tijekom cijelog 10. mjeseca igrači mogu zaigrati Fight or Fright događaj. Ovaj četverotjedni događaj počeo je 4.10. uvevši 4 različite i vremenski ograničene varijante. Prvi i zadnji tjedan vam je Shadow Royale na Olympus After Dark mapi, zatim Gun na Estates After Darku, Skull Townu i Fragment Eastu, te Control na Lava Siphon, Barometer i Labs After Darku. Ne samo da su karte u potpunom mraku i da bi dočarali tu strašnu atmosferu, svaka ubijena legenda vratit će se u obliku sjene koja može oživjeti druge članove tima. Lako ih je u ovom obliku ubiti, no vraćat će se sve dok ne porazite cijeli tim. Uz pucačinu skupljate i sezonsku kozmetiku, odnosno kupujete u dućanu s promotivan popust. Sljedeći Battle Royale naslov pripremio nam je Fortnite Mirrors. Tijekom 2 tjedna igrači će uživati u raznolikom sadržaju tematskog događaja. DJ Laika čeka vas u reality triju da bi vas preobrazio u vukodlaka. No to nije sve. Izuzev plesanja uz ritmove DJ Laike, zakoračite u jedan od oltara u kojima ćete izvesti ritual emote. U slučaju da niste u blizini drva stvarnosti, oltari se nalaze i na drugim mjestima. Nakon završetka rituala dobit ćete kanđe. Opremite oružje i koristit ćete nove sposobnosti od zavijanja, pojačanog njuha, istančanog vida, pa sve do označavanja neprijatelja u blizini. Izuzev tih sposobnosti, borit ćete se i sa slash ability, mile i napadom, te ćete i dvostruko skakati istovremeno ranjavajući neprijatelje pri spuštanju. Uz sve navedeno, Zero Build Horde Rush mod je ovdje da bi zapaprio atmosferu. Nema izgradnje, te sa svojim timom rješavate zadatke, skupljate bodove, ubijete horde neprijatelja, čudovišta i final bossa. Osim Horde Rush zadataka, također postoje generalni zadaci gdje skupljate experience i dobivate nagrade. A posebne kozmetičke stvari poput odjeće kupujete u dućanu. Još jedna pucačina na ovome popisu pridružuje se proslavi Noći vještica. Tradicionalan događaj ove godine uz redovito ukrašavanje towera tematskim ukrasima donosi nove nagrade. Događaj u sklopu Season of Plunder, 18. sezone, te besplatan nevezano posjedujete ili ekspanzije ili sezonske propusnice. Kao i prošle godine, Bungie je održao glasovanje gdje je 52% igrača izglasalo Team Mech, kozmetiku koja nalikuje Gundam robotima. Osim oklopa, nova puška također će nalikovati u Gundamnom stilu. U Multiversusu se tučemo sa simpatičnim likovima različitih franšiza te skupljamo slatkiše. Cijeli mjesec skupljamo privremenu valutu i otključavamo time kostime. Candy je posebna ta valuta dostupna tijekom Noći vještica, a dobivamo je završavanje mečeva. Pobjede i gubici donose različite iznose, a ako nosite tematski kostim, zaradit ćete dvostruko više slatkiša nego inače, i ako vaš partner nosi kostim, također dobivate dodatan iznos. Što se tiče dostupnih kostima, njih 7 izravno je povezano sa događajem. Neko od njih kupujete slatkišima, no dio se kupuje glimium valutom, odnosno pravim novcem. Uz kostime slatkišima kupujete raznoliku kozmetiku igri, ekskluzivnu ikonu profila, emoji, ili mijenjate slatkiše za zlato, još jednu valutu u igri.
dobar način za izbjegavanje karijesa. Proslava Noći vještica nije nepoznat događaj i u WoW. Hallow's End je događaj povodom Noći vještica, a sadrži mnoštvo nagrada, raznolikih aktivnosti i mini događaja diljem Azerotha u kojima mogu uživati i Horda i Saveznici. Žitelji Azerotha imaju otprilike 2 tjedna za dovršetak zadanih ciljeva u Hallow's Endu, uključujući postizanje ostvarenja, uživanje u svečanosti, kupovinu tematske kozmetike, uređenje prostora te obijanje bezolovog jahača iznova i iznova za pljen. Da biste savladali glavnog neprijatelja, vaš tim mora se sastojati od 5 igrača između 10. i višeg nivoa. A samo igrači iznad 55. nivoa dobivaju Pumpkin Drop, dok je glavna nagrada Horseman's Reign's Mount. Izuzev borbi, skupljate i slatkiše da biste završili poseban zadatak i otključili Outwitted postignuće. Uvrtili smo još jedan MMO RPG na ovome popisu koje možete uživati u šarenolikom i groteskom sadržaju. Izvadite svoje najstrašnije kostime jer se pratila proslava Noći vještica u Tiriji. Shadow of the Mad King je godišnja tradicionalna proslava svega strašnog, a festival traje 3 tjedna. Kao i do sad, glavni gradovi svake rase prigodno su uređeni, a vi skupljate novac, dovršavate zadatke, te mijenjate novac za ekskluzivne kozmetičke sadržaje i sudjelujete u vremenski ograničenim aktivnostima. Osim trgovaca, dekoracije i aktivnosti, festival se sastoji od niza postignuća koje nagrađuju valutom događaja, kao i nekoliko iznenađenja za dovoljno uporne igrače. Sretno svima sa skupljanjem i zarađivanjem, jer neki od najskupljih proizvoda i artikala u dućanu potiču upravo sa ovog festivala. Treće mjesto na ovome popisu pripalo je suradnje između Battle Royale pucačine PUBG i hororica Dead by Daylight. Ljubitelji dvaju igara s razlogom željno iščekuju događaj, a kupovina kozmetike bit će dostupna čak do 12. mjeseca. Ova suradnja sastoji se od raznog Dead by Daylight sadržaja. Kozmetika je obavezno uključena, a sadrži 4 potpuna kostima, 4 dodatne maske, 3 ruksaka i pločicu s imenom. Nažalost, većinu kozmetike kupujete u dućanu, no za ljubitelje Noći vještica i sa budžetom za skinove vjerujem da ćete se zabaviti. Uz kozmetiku dostupan je i poseban događaj igriv tijekom suradnje. Zove se Survive the Hunt i kako doliko je Dead by Daylightu, igrate skrivača. Svaki meč sadrži 1 killera i 3 survivora koji moraju popraviti generatore, pritom izbjegavajući otkrivanje da bi pobjegli prije nego li ih ubiju. Igrajući mečeve skupljate nagrade. Odigravši 1 rundu zarađujete Dwight Unknown Wound Survivor Outfit, za 5 rundi dobivate Dead by Daylight Spray, a za 10 ubojstava kao killer bit ćete nagrađeni besplatnom maskom medicinske sestre, temeljenom na jednom od najozloglašenijih zlikovaca u Dead by Daylightu. Da ne bismo isključivo igrali skrivače i skupljali slatkiše, Pokemon Go priredenom je tradicionalni festival za Noć vještica uz nekoliko ekskluzivnih trenutaka. Odjenite kostim nadahnut Dusclopsom i Rife nadahnut Zubatom za potpuni strašni doživljaj i krenite u istraživanje vaše okoline, sami ili sa odabranim igračima. Giratina u obje forme vraća se u 5 stars raidu, a ako je ulovite, znači Charge Attack Shadow Force napad. Također, prvi prikaz Mega Beneta odiće se upravo tijekom proslave Noći vještica u Mega Raidovima, a moguće uloviti Shiny Noibata i Shiny Galarian Yamaska. Da bi nam upotpunili doživljaj, slušat ćemo jezive tonove remiksiranog Lavender Towna, a često ćemo nabastati na duhove Pokemone, sve to naravno u prikladno uređenim prostorima Pokestopova i Gymova. U sve navedeno imate i bonus sa dvostrukim slatkišima, a svi treneri iznad 31. nivoa dobit će garantiran extra large candy u šetnji s vašim badijem. Početkom mjeseca izašao je Overwatch 2 uz duge redove čekanja i pokoje bugove. No premda je igra nedavno izašla, dobiva prvi tematski događaj. Obožavatelji originalnog Overwatcha upoznati su sa ovim događajem, no da bi održali svježinu i razbili jednoličnost, Blizzard je uveo novine i nekoliko promjena. Wrath of the Bride nasljednik je izvanog događaja Junkersteinove osvete, što se održavalo svake godine u 10. mjesecu. U tom modu co-opu sa 4 igrača zajedničkim snagama i vještinama borite se protiv zomnika, te se razlika od ostalih dostupnih varijanti u igri. Ovog puta igrivi likovi su Sojourn, Junker Queen, Kiriko i Ashe, dok je glavna negativka Sombra umjesto dobro nam znanog Junkerta. Kakva bi to bila proslava i bez primjernih kostima? Navedeni likovi dobit će skinove uz mnoštvo druge prirodne kozmetike. Stigli smo i do kraja epizode. Jeste li odabrali najdražu igru koja ćete posvetiti najviše vremena tijekom Noći vještica? Pišite nam i ako do sada niste, pratite nas na našim društvenim mrežama.
uključite zvonce i obavijesti na našem YouTube kanalu da biste odmah saznali novosti svijeta industrije videoigara. Do sljedeće epizode, želim svima sretno skupljanje slatkiša. Pozdrav!